Dobar dan. Dobrodošli u Zavod za javno zdravstvo Sveti Rok, u javnozdravstvenu instituciju koja se evo već punih 30 godina bavi javnozdravstvenim radom i zaštitom vašeg zdravlja. Iz ovih vrata vidjet ćete lijepo uređene prostore, modernu opremu, ali nadasve vrijedne i radišne ljude koji tijekom godine naprave puno kilometara, puno analiza, puno pregleda, cijepljenja i sl. Uostalom, uđite unutra i uvjerite se sami. Snaga svake zajednice leži u zdravlju njenog pojedinca. Zavod za javno zdravstvo već 3 desetljeća ponosno stoji na prvoj crti zaštite zdravlja svojega stanovništva, predano služeći kao ključni oslonac u očuvanju javnog zdravlja i kvalitete života. Osnovan u vremenu velikih promjena, Zavod od svog začetka do danas igra središnju ulogu u prevenciji bolesti, zdravstvenom odgoju te promicanju zdravih stilova života. Punih 30 godina djelatnici Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije posvećeni su upravo prevenciji bolesti, promociji zdravlja, suzbijanju i kontroli zaraznih i nezaraznih bolesti i ono što je i najvažnije, očuvanju i unapređenju zdravlja svih građana naše županije. Oni su kroz sve ove godine bili prije svega pokretači pozitivnih promjena u javnom zdravstvu i to kroz razne edukacije, prevencije i poboljšavanje i razumijevanje zdravstvene pismenosti. Njihova uloga, kao i uloga svih ostalih djelatnika naših zdravstvenih institucija na području naše županije, nikada ne prestaje, zbog čega čuvaju i spašavaju ljudske živote. Od skromnih početaka ABO do suvremenih laboratorija i inovativnih programa, Zavod već 3 desetljeća prilagođava svoje djelovanje izazovima vremena. Pritom je bio i ostao neizostavan partner lokalnoj zajednici u suočavanju s javnozdravstvenim izazovima, od borbe protiv zaraznih bolesti, odgovora na prirodne nepogode i globalne pandemije, kao i suočavanja s rizičnim čimbenicima modernog života koji utječu na pojavnost brojnih kroničnih bolesti današnjice. U novijoj povijesti ističe se pandemija bolesti COVID-19, koja je izmijenila tijek medicinske i javnozdravstvene povijesti, a nekima pružila priliku da odgovore na povijesni izazov svojim znanjem i snalažljivošću. Posebna aktivnost je bila zamijećena u vrijeme pandemije, gdje je Zavod za javno zdravstvo Virovitičko-podravske županije bio i prepoznat kao jedan od najbolje organiziranih zavoda javnozdravstvenih u Republici Hrvatskoj i puno akcija koje su pokrenute upravo od strane našeg zavoda je služilo kao zbilja dobar primjer i u medijima se govorilo o tim aktivnostima koje je zavod poduzimao. Unazad nekoliko godina Virovitičko-podravska županija nabavila je 5 vozila za potrebe zavoda ukupne vrijednosti nešto više od 93.000 eura. I nabavljena vozila služe u svrhu službe za epidemiologiju, za javno zdravstvo, za potrebe školske medicine, a nabavkom vozila i povećala se i učinkovitost terenskog rada i sama sigurnost zaposlenika. Isto tako sjećamo se u jeku same pandemije koronavirusa, županija je kupila uređaj za detekciju koronavirusa u vrijednosti 150.000 eura s kojim se svakako ubrzao postupak, ali i skratilo vrijeme čekanja rezultata testiranja.
rad Zavoda za javno zdravstvo je uveliko unaprijedio javno zdravstvenu uslugu i u Virovitičko-podravskoj županiji. Od nekih aktivnosti koje su pred nama ove godine, odnosno krajem prošle godine i početkom ove godine uređen dodatno i prostor oko zavoda, napravljeno natkriveno parkiralište, planiraju se još dodatno uređivanje na parkirališnog prostora i probijanje pristupnog puta, odnosno komunikacije prema Lidlu. U tim aktivnostima će se dodatno urediti prostor oko samog zavoda, gdje će se urediti jedan prostor za kao javno vježbalište sa spravama za održavanje fizičkog, a ja bih rekao i mentalnog zdravlja, i postavljene će biti interpretacijske ploče koje će davati neke od informacija o prvacima javnog zdravstva kroz hrvatsku povijest. Možemo reći da je ovo jedan izniman jubilej, 30 godina predanog rada, djelovanja i doprinosa zdravlju svih naših sugrađana. Njihov trud, stručnost i posvećenost svih djelatnika zavoda svih ovih godina u očuvanju našeg zdravlja, u unapređenju životnih uvjeta svih nas sigurno je vrijedan poštovanja. Mi smo ponosni na dugogodišnju suradnju i uspjehe koje Zavod za javno zdravstvo niže već godinama, i evo zahvaljujem na svemu što čine za dobrobit naše zajednice. Stoga svim djelatnicima Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije želim još puno godina uspješnog rada i rasta, a naravno županija će i dalje biti tu kao pomoć i partner u svakom njihovom koraku. Prikazujući izazove i uspjehe, želimo odati priznanje svim pojedincima i institucijama koji su tijekom godine bile dio naše priče. Njihova predanost, stručnost i vizija omogućili su zavodu da raste i postane prepoznatljiv simbol opće brige za zdravlje, kako pojedinca, tako i brojnih kolektiva, a samim tim i cijelog društva. Zavod za javno zdravstvo Sveti Rok ne vidimo samo kao instituciju, gledamo na njega kao na odraz zajedničkog nastojanja s plemenitim i važnim ciljem: stvoriti zdraviju, otporniju i snažniju zajednicu u kojoj svi živimo i radimo. I jesam li pretjerao? A vjerujem da ste bili zadovoljni. Hvala vam lijepa na posjeti i dođite nam opet.